I evo nas u posljednjem ovotjednom dnevnom pregledu kriptoversa. I dok su prošlog tjedna mnogi, kako to počesto biva, počeli otpisivati Bitcoin nakon pada ispod $60.000, vodeći kripto je još jednom pokazao snagu. No analitičari su i dalje podijeljeni oko toga je li kripto zima završila ili najteže poglavlje tek slijedi. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Bitcoin se vratio iznad 63K, ali je li ovo stvarni oporavak ili samo kratki odskok prije novog pada? BTC ETF-ovi konačno sa značajnijim plusom nakon tjedana odljeva. Inflacija u SAD-u na najvišim razinama od 2023. Fed sljedeći tjedan donosi odluku o kamatama. SpaceX IPO povukao $75 milijardi i usisao kapital s tržišta. Hoće li sada, nakon uvrštenja Muskove kompanije na burzu, kripto konačno dobiti predah? Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. Ako još uvijek nemate hardwareski wallet, razmislite o Tangemu. Jedan od najpopularnijih kriptonovčanika istovremeno nudi jednostavnost i maksimalnu sigurnost. Nema zapisivanja seed riječi i postavlja se za 3 minute. Dolazi u obliku kartice veličine bankovne ili prstena u premium verziji i podržava više od 16.000 kriptovaluta. 2 milijuna prodanih primjeraka, 0 hakiranja. U opisu videa imate link za 10% popusta. A Bitcoin se u trenu snimanja ovog videa ponovno čvrsto drži iznad $63.000 s povremenim flertanjem s razinom od 64K. Nakon što je prošlog vikenda pao ispod $60.000, mnogi su se pitali ulazi li tržište u novu fazu kapitulacije. No samo nekoliko dana kasnije raspoloženje se prilično promijenilo, kako kod institucija, tako i kod malih ulagača. Što se ovih prvih tiče, vidljivo je to iz možebitnog zaokreta američkih spot Bitcoin ETF-ova. Naime, nakon višemjesečnih odljeva, uz rijetke dane minornih puseva, Bitcoinovi ETF-ovi u petak su zabilježili gotovo $86 milijuna neto priljeva, što predstavlja najveći dnevni priljev od sredine svibnja. Ipak šira slika još uvijek nije idealna. Bitcoin ETF-ovi su tijekom 6 mjeseci izgubili više od $2 milijarde imovine, a od svibnja je njihova ukupna neto vrijednost pala za približno $33 milijarde. Dobra vijest je da se tempo odljeva ipak usporava, što bi moglo ukazivati na postupnu stabilizaciju institucionalne potražnje. Vidjet ćemo što će donijeti sljedeći tjedan. Ako bi se nakon SpaceX-ovog IPO-a kapital ponovno rotirao prema kriptu, tržište bi moglo krenuti prema gore. Osim ETF-ova, pozitivan signal jest i potencijalno zaključenje mirovnog sporazuma između SAD-a i Irana, najavljeno iz Bijele kuće. Naravno, ta najava nije nikakav garant da će do njega doista i doći, no tržišta su to protumačila kao značajnu deeskalaciju geopolitičkih rizika. Nafta je krenula prema dolje, dionička tržišta su porasla, a investitori su ponovno počeli razmatrati rizičniju imovinu. Što se retaila tiče, Google pretrage pokazuju da interes za kriptovalute ponovno raste nakon višemjesečnog pada. Povijesno gledano, rast pretraga često označava povratak maloprodajnih investitora na tržište. Još je naravno prerano govoriti o nekom novom valu euforije, ali prvi znakovi buđenja interesa definitivno postoje. Dakle, ako se ETF priljevi nastave oporavljati, ako se potvrdi mirovni sporazum između SAD-a i Irana, te ako Fed ne iznenadi agresivnijim tonom, dno cijene Bitcoina bi moglo biti iza nas. Naravno, puno je tu uvjeta, ali trenutne postavke izgledaju puno više obećavajuće no prije samo nekoliko dana. Ipak treba spomenuti tu makro stranu. Naime, dok je tržište slavilo smanjenje geopolitičkih napetosti i u srijedu nastavilo s oporavkom, isti su dan stigli novi podaci o inflaciji u SAD-u koji pokazuju da problem nije riješen. Dapače, daleko od toga. Američki je indeks potrošačkih cijena ili CPI narastao na 4,2% na godišnjoj razini, što predstavlja najvišu razinu inflacije od 2023. godine i treći uzastopni mjesec ubrzavanja rasta cijena. Situacija je još izraženija kod proizvođačke inflacije. PPI indeks je dosegnuo 6,5%, dok je temeljni PPI, dakle onaj koji isključuje nestabilne cijene energije i hrane, porastao na 5,1%.
To su najviše PPI razine od kraja 2022. godine. Upravo zbog toga pažnja tržišta sada se okreće prema sastanku FOMC-a 16. i 17. lipnja. To će biti prvi sastanak FOMC-a ili Fedovog odbora za otvoreno tržište pod vodstvom novog predsjednika federalnih rezervi Kevina Warsha. Odluka o kamatama je na rasporedu sljedeću srijedu i gotovo je sigurno da će ostati nepromijenjene na sadašnjem rasponu između 3,5 i 3,75%. Početkom godine tržišta su očekivala 3 smanjenja kamatnih stopa tijekom 2026. No nakon posljednjih inflacijskih podataka, sve je više investitora koji očekuju barem jedno povećanje kamata prije kraja godine. Ako Fed zaista zauzme stroži stav, Bitcoin i ostatak kriptotržišta mogli bi se naći pod dodatnim pritiskom. A sponsor današnjeg videa je OKX. Ako već trgujete kriptom, znate koliko je danas važno imati mjenjačnicu koja nije samo jednostavna za korištenje, nego i sigurna, regulirana te transparentna. OKX je jedna od najvećih svjetskih kriptoburzi, ali i jedna od malobrojnih koja je osigurala EU MiCA licencu, što znači više transparentnosti, viši standard sigurnosti i ozbiljniji pristup cijeloj industriji. I naravno, potpuno regulirano i legalno poslovanje na prostoru Europske unije. Jer od 1.7. nelicencirane burze u EU više neće moći trgovati. Stoga prebacite sredstva na OKX. Jedna od stvari koju treba naglasiti jest Proof of Reserve sustav. OKX naime redovito objavljuje dokaze o rezervama, što korisnicima omogućuje provjeru da burza zaista posjeduje sredstva koja tvrdi da drži. Što se samih mogućnosti tiče, OKX nudi praktički sve što kripto korisniku treba na jednom mjestu. Spot trading, futuresi, staking, copy trading, trading botovi, DEX pristup, launchpad projekti i hrpa naprednih alata za aktivne tradere, poput primjerice Perpsa, kriptoderivata reguliranih MiFID-om s polugom do 10x koji su dostupni maloprodajnim i institucionalnim trgovcima diljem europskog gospodarskog prostora. Ne treba zaboraviti ni OKX Wallet koji omogućuje jednostavan pristup DeFi svijetu, NFT-ovima i decentraliziranim aplikacijama bez potrebe za korištenjem više različitih walleta. U sve to, OKX ima i kriptokarticu s cashbackom, što znači da možete trošiti svoju kriptoimovinu u svakodnevnom životu i pritom dobivati dio novca natrag. Vrijedi spomenuti i X-Drops Club. Naime, korisnici koji na OKX-u drže kriptovalute koje nisu stablecoini mogu se kvalificirati za razne airdropove i tako dobivati nove tokene praktički besplatno. Drugim riječima, korisnici na taj način ostvaruju svojevrsni dodatni yield samo pukim držanjem aseta na platformi. Ako tražite mjenjačnicu koja kombinira sigurnost, regulaciju, transparentnost i napredne mogućnosti trgovanja, onda je OKX trenutno jedna od najboljih opcija na tržištu. Pa stoga, zašto ne isprobati OKX, pogotovo s obzirom i na cijeli niz bonusa koje nude korisnicima. Samo u bonusima dobrodošlice možete dobiti i do 100 eura. A od četvrtka OKX je krenuo i s kampanjom kojom možete dobiti između 5 i 8% besplatnih sredstava na vaše nove depozite. Postotak varira ovisno o visini vaših depozita. Pa ako još uvijek nemate, skinite mobilnu aplikaciju i provjerite Deposit Match kampanju. Ako vam se sve ovo čini zanimljivim, link za registraciju nalazi se u opisu videa. No, unatoč oporavku cijene, analitičari su i dalje duboko podijeljeni oko pitanja je li Bitcoin već dosegnuo dno ovog ciklusa. Prema analitičarima CryptoQuanta tržište još nije pokazalo razinu kapitulacije koja je obilježila prethodne cikluse. Ne vide se masovne likvidacije, ostvareni gubici nisu dosegli razine koje su prethodno označavale iscrpljenost prodavača, a ukupna potražnja i dalje ostaje slaba. Zbog toga smatraju da se Bitcoin možda nalazi blizu donje granice vrednovanja, ali da pravodno još uvijek nije potvrđeno. Prema njima treba pratiti realiziranu cijenu BTC-a, dakle prosječnu cijenu po kojoj su svi postojeći Bitcoini posljednji puta promijenili vlasnika, a ona se nalazi oko $53.600. I upravo bi tu trebalo biti dno, barem povijesno gledano. Još opreznije Alex Torn iz Galaxy Digitala. Njegova analiza predviđa nekoliko mogućih scenarija. U osnovnom scenariju Bitcoin bi mogao pronaći dno između 40 i $46.000. U blažem, dakle optimističnijem,
Korekcija bi mogla završiti na oko 51.000 dolara, dok najpesimističniji model predviđa pad prema području između 30 i 37.000 dolara. Naravno, ovdje je riječ o projekcijama temeljenim na povijesnim podacima i prethodnim tržišnim ciklusima, a ne o prognozi koja se mora ostvariti. Ipak, sama činjenica da jedna od najvećih investicijskih kuća u industriji i dalje razmatra mogućnost pada prema 30.000 dolara, dovoljno govori o tome koliko je tržište još uvijek nesigurno. S druge strane, postoje i znatno pozitivniji glasovi. Jeffrey Kendrick iz Standard Charterda smatra da je Bitcoin već dosegnuo dno na 59.000 dolara, te da je kriptozima završena. Prema njegovom mišljenju, kombinacija smanjenja geopolitičkih rizika, završetka SpaceX IPO-a i povratka institucionalnih ulagača stvara uvjete za nastavak oporavka. Kendrick i dalje očekuje da bi Bitcoin mogao dosegnuti 100.000 dolara prije kraja 2026. godine, dok za Ethereum predviđa povratak prema 4.000 dolara. A upravo IPO SpaceX-a bio je najznačajniji tržišni događaj tjedna, mjeseca, a možda će biti i godine. Iako se uskoro očekuje još razvikanih IPO-ova, poput Anthropikovog i onog OpenAI-a. Kompanija Elona Muska u svojem je izlasku na burzu u petak prikupila 75 milijardi dolara u najvećem IPO-u u povijesti. Potražnja za dionicama premašila je ponudu više od 4 puta, što dovoljno govori o razini interesa investitora. IPO cijena iznosila je 135 dolara po dionici. Potom je dionica otvorila trgovanje na oko 150 dolara, tijekom dana dosegla približno 176 dolara, a prvi dan završila na oko 161 dolar. To znači da je takozvani first day pop iznosio 20%, odnosno da su IPO sretnici u jednom danu zaradili 20% na svoju investiciju. Valuacija SpaceX-a otišla je iznad 2 bilijuna dolara, a Elon Musk je ovim listanjem svoje kompanije na burzu postao prvi svjetski bilijunaš. Dio analitičara smatra da je upravo SpaceX IPO privremeno izvukao značajnu količinu kapitala iz kriptotržišta. Brojni mali ulagači prodavali su druge pozicije kako bi oslobodili sredstva za sudjelovanje u IPO-u, a pojedine priče iz SAD-a podsjećaju na atmosferu koja je nekada okruživala Teslu tijekom njezinih najeksplozivnijih godina rasta. Neki investitori čak su pokušavali uzimati kredite kako bi osigurali dodatni kapital za kupnju SpaceX dionica. I naravno, prodavali su i svoj kripto. Sada, kada su ova SpaceX IPO euforija i ludilo iza nas, prodajni pritisak bi trebao splasnuti, barem do sljedećih AI IPO-ova. Pa ako ništa, eto malo vremenskog horizonta za predah, za disanje na tržištu digitalne imovine. A unatoč u najmanju ruku i dalje nesjajnom stanju na istom tom tržištu digitalne imovine, nestaju lansiranja i aplikacije za nove kripto ETF-ove. Najveći svjetski upravitelj imovinom BlackRock u srijedu je SEC-u predao izmijenjenu prijavu za svoj iShares Bitcoin Premium Income ETF koji bi trebao debitirati sljedeći tjedan. Taj ETF strukturiran kao zakonski trust u Delawareu koji drži kombinaciju spot Bitcoina, potom dionica BlackRockovog iShares Bitcoin Trusta ili IBIT-a i gotovine. Njegova osnovna strategija je pristup pokrivenih call opcija, što znači da fond mjesečno izdaje call opcije, prvenstveno na dionice IBIT-a, prateći cijenu Bitcoina, prikupljajući premije opcija i distribuirajući ih investitorima kao redoviti prihod. Struktura je osmišljena za profil investitora koji daje prioritet prinosu na čistim rastom cijene, što je odstupanje od spot izloženosti postojećih Bitcoin ETF-ova. BlackRock je ovdje u utrci sa Goldman Sachsom koji bi sa sličnim svojim proizvodom trebao krenuti 1.7. A Grayscale je pak SEC-u podnio revidiranu prijavu za svoj spot NIR ETF u pokušaju da iskoristi hype oko AI kriptoprojekata. A što se pak ovotjedne izvedbe najvećih altova tiče, tržište je, kao što možete vidjeti, mahom u zelenom, nakon dugo vremena. Vodeći altcoin u tjednom plusu od 8% sa cijenom od $1.676 i to unatoč 4 uzastopna dana odljeva iz njegovih ETF-ova. S druge strane, on-chain analitička platforma LookOnChain primijetila je da je najveći Ethereum trezorac, naravno Bitmain, u protekla 3 dana kupio ukupno 125.000 etera u vrijednosti od $205 milijuna.
Bitmain još nije službeno potvrdio kupnje jer tvrtka obično objavljuje ažuriranja putem tjednih izvješća. Ta je brojka slična iznosu koje je Bitmain službeno stekao prošli tjedan. Naime, u ponedjeljak je tvrtka otkrila da je prošli tjedan kupila 126.971 Ether za otprilike $207 milijuna, čime je njezina ukupna riznica porasla na preko 5,5 milijuna Ethera, što predstavlja 4,59% ukupne ponude. To Bitmain postavlja na 92% puta prema cilju akumuliranja 5% ukupne ponude. BNB je na $606 s tjednim rastom od 5,7%. XRP drži cijenu od $1,15 s plusom od 6,2%. Solanin Sol se trguje po $67 uz tjedni skok od 8,3%. Treba spomenuti da se Solanin ekosustav širi s novim tokeniziranim dionicama i pokretanjem tokeniziranih CLO fondova uz značajne institucionalne alokacije. U prijevodu, Wall Street kreditni proizvodi dolaze on-chain i to dobrim dijelom na Solani. Treba spomenuti da je Circle kovao dodatne USDC stablecoine na mreži, što ukazuje na održivi razvoj i interes. Tron TRX je na 31 cent, a top 10 ljestvicu zatvara Doge koji se trguje po 8 centi uz tjedni plus od 7,8%. Što se najvećih dobitnika u top 100 tiče, na prvom je mjestu BIT sa skokom višim od 300%. BIT je token koji stoji iza Web3 gaming i AI projekta Audiera, gdje korisnici i AI agenti zarađuju kroz igranje, stvaranje i interakciju. Slijedi BitTensor Tao, te potom Atom, WorldCoin i token YB burze. A najveći su tjedni gubitnici DEXE, Just, Ethena, Bitcoin Cash i Algorand. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!